mjestu gdje se prepliću moćna Sava i Peripanonska ravnica, ugnježden između Vučijaka i Motejice, stoluje naš grad kojeg zovemo jednostavno Brod. Drevni ljetopisi ga spominju još 365. godine poslije Hrista. Naša parohija osnovana je 1880. godine. 15 godina kasnije sagrađena je i osvećena prva crkva. Kum na osvećenju bio je Pejo Bačić iz Sijekovca sa prilogom od 100 dukata. U više navrata je rušena, ali uz Božju pomoć obnovili smo je. Oduvijek na vjetrometini velikih sila mnoge smo sinove za krst časni i slobodu zlatnu dali. Samo 9 godina poslije istorijskog leta braće Wright ovdje je održan aeromiting. Rafinerija je osnovana daleke 1892. godine. Zato je u našem gradu sjedište naftne industrije Republike Srpske. Danas pažnju posvećujemo metaloprerađivačkoj i drvnoj industriji koja prati evropske trendove u proizvodnom procesu. A poznati smo i po uzgoju ribe u ribnjaku Sijekovac, proizvodnji zdrave hrane i prehrambenoj industriji. Brižljivo njegovani cvijetni aranžmani zaštitni su znak našeg grada u kojem mladi imaju vjeru u bolju budućnost, ne zaboravljajući svoje porijeklo i pretke koji su im prije svega ostavili jedan od najljepših darova, vječitu mladost pravoslavlja. Ponosni na Brod, ponosni na Srpsku, Radio televizija Republike Srpske.